Astronautima ne preostaje drugo nego da recikliraju vodu koju koriste u svemiru. Sada je takozvani Orb Sis, tuš budućnosti, taj koncept donio i na Zemlju. Ovaj futuristički tuš dolazi iz švedske kompanije za naprednu tehnologiju Orbital Systems, a osmislio ga je direktor kompanije Merdad Majubi. Tuš budućnosti je tuš koji reciklira vodu i na taj način omogućuje uštedu vode i do 90%, te energije do 80%, a uz veći komfor i higijenu. Voda se skuplja u slivniku, potom se analizira, pročišćava i ponovno upumpava natrag u glavu tuša. A što je tako posebno u tehnologiji pročišćavanja vode? Ona se temelji na sustavu kapsule za pročišćavanje koja garantira da će voda uvijek biti kristalno čista. Majubi je bio inspiriran dizajnerskim projektom NASA i švedskog sveučilišta Lund za proizvode za misiju na Mars. On je prilagodio sustav zatvorenog kruga koji astronautima omogućuje gotovo neograničeno korištenje tuša. Ovaj proizvod već testiran u Švedskoj gdje se tokom 4 mjeseca korištenja uštedjelo 100.000 litara vode. Na temelju tih rezultata, Majubi je uvjeren da će njegova kompanija ostvariti distribuciju ovog sistema tuša širom svijeta. Naše tržište su u biti svi korisnici tuševa, a najveću korist imat će oni segmenti tržišta gdje je potrošnja vode na najvišoj razini, kao što je slučaj u banjama, rekreacijskim centrima i sportskim dvoranama, ali i u privatnim domaćinstvima gdje su visoke cijene i potrošnja. Ovaj vanzemaljski dizajn već je osvojio nekoliko nagrada za poslovnost i inovacije.